Onda sam ići googlat kakav je to perceive art. To je znači jedan portal na kojem je sve nešto umjetnicima. Ono, percipiraju umjetnost. Mislim, ima smisla. Ima smisla kad razmislite. Perceive art. Ali, to je masa teksta, sitno pisano, nekad ne čitam sve jer zabole me oči, ne mogu puno na netu biti. Ali, šta se dogodilo? U nekom trenu svi umjetnici, ne svi, ali dobar dio umjetnika koje je tamo bilo, su se jednostavno počeli pojavljivati u našoj galeriji. Perceive art uspjeva unaprijed prepoznat umjetnika koji valja, koji vrijedi, koji puno radi. Uvijek su to neki takvi koji puno radi.